Neću ništa više od tvog pogleda, još u njemu spava jasen, još je tužna nedjelja, ondje gdje su gasila se svjetla. Srca kazao sam ljeto, tako plavo je. U zatočku mu ruža, a njoj na licu druga. Da li to soba leti na krilima od tila? Omotava ih maglom kvadrilja ova duga, u glavi joj se vrti, šušti u struku svila. I tko bi pomislio da čitava ta sala s damom i s kavalirom u kutiju je stala? Galine lima, lio, lio, liči li njeg livi lida, lidra, liža, lisi li mi, lio, lio, liči li u lidra liga. Sad ja vas pitam, da li ste razumjeli? Znači, blaga nema do očinjeg vida, draža si mi od očiju draga. Jel, sjećate se, barem moja generacija, nije bila ova igra riječi, nego ja pa sapam bipi lapa upuško po lipi. Se sjećate toga? A ovo je sad malo drugačije, ali to je bila ideja.